Povodom blagdana svih svetih, naravno i prigodan razgovor. Zadovoljstvo mi je nakon nešto malo duže vremena opet u studiju pozdraviti Fragorana Zinovića iz Župe Čitluk. Dobrodošli u Dobar dan Hercegovino. Hvala lijepo na pozivu. A ja mislim kada Bog daje nekim ljudima svećenički poziv, da nekim svećenicima dadne i ono malo medijskog, jer što bismo mi bez vas i svećenika kao što ste vi, koji su na ove nama radne dane, nekima neradne, otvoreni za medije. Mi ćemo razgovarati o blagdanu svih svetih. Ponavljanje majka znanja, kaže stara izreka, tako i mi mislimo da sve znamo, a u biti ne znamo. Uvedite nas malo u taj blagdan. Pa evo, kad ste rekli, možda mi puno toga znamo, ali puno toga i propustimo znati, kao nekada bitne stvari nam prođu kroz nas ili da i nismo primijetili. Pa blagdan svih svetih, evo prvi mjesec u studenom, odnosno prvi dan u studenom mjesecu, gdje crkva slavi povezano sa dušnim danom koji ima sutra dan. Što bi bili svi sveti? Sama riječ govori crkva na taj dan slavi svi svete, a to je ona nebeska proslavljena crkva. A to su i znani i neznani sveti. Znani i neznani, ali sigurno su sveti i sigurno su u raju. I sigurno participiraju u Božjem kraljevstvu i nalaze se u vječnom gradu Jeruzalemu, u blizini Krista, jaganjca koji je oprao njihove haljine, ubijelio. I to znači sigurno oni ljudi koji su došli do Boga. A sutradan, na dušni dan, slavimo spomen svih vjernih mrtvih. Što kaže sveti Augustin, slavimo misu za one koji nisu toliko zli, ali su toliko još dovoljno dobri. Praktički za one koji su u čistilištu. Tu često imamo nedoumice, evo, kada govorimo o religioznoj strani. Znate kako se u medijima u zadnje vrijeme pogotovo spominje svećenik je imao misu za tog i tog. Obično se govori Pavelić, Tito. Ja onako čitam i gledam iz kršćanske perspektive, pa zar ne bi trebao imati misu za njih? Dakle, tu se stvara jedna velika nedoumica kao ako je netko zločinac, bez obzira na koji način, suđen, nesuđen, za njega ne smije se slaviti misa. Znači, sveta misa se upravo i trebala još više slaviti za ljude koji su griješili. Evo, ja sam malo prije baš pisao tekst o problemu samoubojstva. Pa je to nekako povezano i sa, ajmo reći, zločincima. Evo, i ti neki veliki zločinci su završili kroz samoubojstvo. Pa na kraju krajeva u Bibliji se spominju dva samoubojstva. To je kralj Šaul, koji je bio ranjen pa je da nije želio da ga ubiju, sam sebe ubio, i Juda koji je izdao Isusa. I sad najnovija knjiga pape Franje koja nosi naslov Zdravo Marija, prevedena je na hrvatski i na talijanski jezik. I pitaju papu, novinar taj Marko ga pita, papa što ti veliš na ljude koji se ubiju, treba li za njih moliti? Jer tu je prija crkva bila stroga. Sveti Augustin kaže da je to grijeh, da se za njih ne treba moliti, da oni trebaju biti neoznačeni na groblju. Neka se ti ljudi pokapali van groblja. Je, to su stroge definicije bile i u crkvi, a osobito i u filozofiji gdje Platon, Sokrat, to sve osuđuju, Aristotel. Ali evo i kaže, evo papa što ti veliš na to? A papa u intervju odgovara kao privatno, ne dogmatski. Kaže papa, evo citirat ću vam Ivana Marija Vioneju, vaškog župnika, gdje njemu dolazi jedna udovica čiji se čovjek bacio iz jednog mosta u rijeku i činio samoubojstvo. I ona se žali svetom vaškom župniku, kaže što će biti s mojim čovjekom, s mojim mužem. Da. I kaže njoj Vianej, ja mislim, kaže, da između mosta i rijeke Božje milosrđe. E upravo to papa želi kazati. Nikom se vrata ne smiju zatvoriti. Mi nikad ne znamo u zadnjem trenutku, u času, možda dok je taj čovjek padao, da je on možda pomislio da mu Bog oprosti. Nikada ne znamo ni što ga je nagnalo na taj čin. To mogu biti psihički problemi za koje nismo znali, tako da je to duboka voda u koju mi ne smijemo zadirati. Ne smijemo i to je tajna, ali samo nam to daje mogućnost, što je papa sam rekao, moliti za sve pokojnike. Mi ne možemo praviti crtu Božijeg milosrđa, kazati, jer crkva nikad nikoga nije smjestila u pakao. Ne postoji u crkvi dokument gdje kažemo ovaj čovjek je u paklu. Ali postoje kauze gdje se kaže ovaj čovjek svetac u raju. Znači, crkva nikada nema taj konačan sud da nekoga smjesti u pakao. I to nije crkveno.
to nije područje crkve, nego je to područje Boga, Božijeg suda. Sam Isus kaže, vi nećete znati ni kako Bog sudi, ni kad će biti taj konačan sud. To je samo pridržano Bogu. No. I zato sve to Božijim rukama. I mi smo dužni moliti, evo, to je bit, mi smo dužni moliti za pokojne. I ne odrediti crtu Božijeg milosrđa. Jer to je onda grijeh protiv Boga. Još malo o svetosti. Opet kada smo, ono, tradicionalno kršćani, katolici, nismo sigurni što bi svetost trebala biti. Zaboravljamo da to može biti svatko od nas, to jest da smo pozvani na ono savršenstvo što kaže Isus, tako da nisu samo sveci oni stari iz kalendara koji su nekada živjeli. Možda su i naše bake svete danas, možda evo, imamo svetaca koji su u moderna vremena živjeli, do Ivan Bosko, o kojima možemo čitati malo i opširnije zapise, tako da svetost je svakodnevna i aktualna. Pa vidjeli smo sveci, Ivan Pavao II. Dolazi u Banja Luku, majka Terezija je bila u Zagrebu, Francesco della Pira 1967. Je li to davno bilo? Nije. On je bio gradonačelnik Firenze i proglašen je blaženim, mislim čak i svetim. A gradonačelnik Firenze, grada. Znamo se danas da u Bosni i Hercegovini nekoga proglase gradonačelnika svetim. To je moguće. Samo pitanje ćemo mi to povjerovati. A svetost je otvoren poziv i jedino je zapravo promašen život ako nismo sveti. Jer čovjeka ne može ispuniti ovo nešto prosječno. I znači, Bog od nas traži, i to je čovjeku poziv, svetost. To isto dođete na more, ljeti, upeklo i vi budete na plaži i nećete u vodu. Pa pitaju vas ljudi okolo, što nećete se malo osvježiti u vodu? Ja sam došao da gledam. Da. Znači, bit je doći na more, okupati se. Tako je bit je života, ući, kao što kaže Heidegger, filozof njemački, mi smo bačeni u život. Ali to bačenost u život ne znači da životarimo, nego da dajemo najbolje od sebe. A to je ono što opet kaže majka Terezija, činiti male stvari sa puno ljubavi. Još jedan dan koji se prislonio uz blagdan svih svetih je prevedeno kod nas Noć vještica ili Halloween, što je poteklo iz, kako ide engleski naziv, All Hallows Day, kao svi sveti. Pa kako je to nekako ispreturalo se u kraticu Halloween, kako smo mi to preveli kao Noć vještica, što vi znate o tome? Pa ja bi to, koliko god oni se trudili da to povežu, to su dvije nepovezive stvari. Evo, Darko Pavlić baš u Večernjem listu piše kako je 2003. u župi blaženog Augustina Kažutića Dominikanci da su u Zagrebu sa svojim mladima pokrenuli Halloween, to znači sveta pobjeda. Ne nešto što bi bilo suprotno ili kontra, evo da vidimo, mi smo kontra nečega, nego malo mladi su osjetili potrebu da bdiju u oči svi sveti. Tako bude misa i budu igrokazi o životima svetaca. To je pravi naglasak u oči svi sveti. Baviti se životom svetaca. A to Halloween, Noć vještica, jest zapravo Noć vještica, taj keltski običaj gdje su oni, što bi bundeve praznili, stavljali svijeće koje sagore, nakon toga sve to bacali u smetlište, zapravo kroz taj keltski poganski običaj htjeli dokazati kako samom smrću ili strašenjem tjeramo smrt. Mm-hmm. I to je jedan poganski običaj koji ima samo simbolike u anglosaksonskim područjima kao što je Novi Zeland, Amerika, Kanada, Irska, nažalost, evo Irska sve više i tone što se tiče nekog svog samosvijesti, tko su kao narod, i Engleska. Ali evo kako je engleski linga franca cijelog svijeta, to je se lako počelo koristiti i na zapadu, evo i u nas. Ljudi zapravo ne znaju šta slavije kao je Noć vještica, osim što se na mačkare u kostura stave neke paukove mreže, jadne te bundeve. Da, nešto kao maškara bude. A zapravo u svijetu i postoji neopoganstvo kao religija, je li tako? Pa to je pravi odgovor toga. Neopoganstvo, kao što bi nekad bilo i neokršćanstvo, a to neo, ta riječ, to znači povratak poganstva. Recidiv, što bi rekli. Recidiv znači nešto unatrag da se kreće. Evo upravo, kao i što je kršćanstvo, možemo kazati neokršćanstvo, je kršćanstvo se na neki način ponovo i sebe obnavlja, traži neki novi način kako doći do ljudi, a tako isto i poganstvo. Ne možeš ti biti više na razini kao što je bio prije 2000 godina. To poganstvo zna i sad ono na neki način dolazi na široka vrata kao neo, kao nešto novo u ljudske živote. Pa evo samo uzmite primjer joge. To je i zabranjeno i u crkvi i to je nešto što je poganski, ali itekako je zavladalo zapadom.
Da. To je neka druga tema. Vratit ćemo se na ove dane. Idemo po grobljima, pohodimo, stavljamo cvijeće, svijeće. Po vama, je li to... To su zapravo dobri običaji. Dobri su običaji kada redovito čistimo svoje grobove, kada stavljamo cvijeće, jer to je neki izraz poštovanja. Mada neki ljudi kažu, pa znate što ja to radim, čisto reda radi. Čovjek koji je umro, on je sada, ja se nadam, na nebu, njemu ovo ništa ne treba. Kako razmišljati ispravno? Evo, mislim, to naravno njima ne treba u fizičkom smislu. Ali zapravo taj iskaz poštivanja, poštovanja, i to je, može biti neka, nije molitva riječima, ali opet na neki način ma internetom, ne znam kako bi to rastumačio. Internetom kruži priča i baš jutros jedan svećenik stavio na svoj Facebook kao prestanite nositi cvijeće mrtvima, nego je dan tim dok su živi, živima. Uh-huh. Ali po meni kriva slika. Treba se itekako nositi svijeća i cvijeće. Zašto? Sve kulture imaju različite oblike. Evo Židovi, Oskar Schindler, onaj koji je spašavao Židove, na grob židovski se stavlja kamen, da, a ne cvijeće. Egipćani. Pa Egipćani su više posvećivali pažnje smrti nego u životu. Znači, njegovali su, balzamirali su svoje pokojne. I na kraju krajeva imate jedan japanski film poznati, zove se Odlasci, gdje ima jedna cijela čitava procedura kako se mrtav čovjek sprema na ukop. I pere se, i počešlja se, tako dalje. Znači, to mi je vrlo važno posvetiti i svoju pažnju i svoje vrijeme. Šta predstavlja svijeća? Ona nije samo red radi tu, nego ona je simbol Krista. Kraj tabernakula se nalazi uvijek svjetlo, a to se zove vječno svjetlo, koje ukazuje na vječno svjetlo pisano velikim slovom koje je Krist. Mi znači, kada donesemo svijeću na grob, mi zapravo želimo ukazati na simboliku Krista koji je vječno svjetlo. Tako je, sve polazi iz naše namjere. Jesmo li mi tu svijeću donijeli rado ili smo je onako, ajde, stavit će red da radi? Rado i treba sigurno svoje grobove, ja uvijek kažem, ne samo i za svi svijet je pripremiti, nego obići kroz godinu dana, doći na groblje, pomoliti se za pokojne, urediti grob, da ne bude on nezapušten. Naša groblja, kakva su? Pa ja bih rekao dobra, ali više su pod navodnicima sređena kad su blagdani, kao Sisvet i tako dalje. A nedavno sam bio u Švicarskoj. Dobro. Ja sam mislio da Švicarci samo brinu o živima, pa imaju sve dobre uvjete, ali još bolje možda brinu o mrtvima. Njihovi su grobovi, barem što sam imao priliku vidjeti njihova groblja, preuređena. Možda se ne mole, ko što mi za sve pokojne, jer se oni polako se odvojili od Boga u smislu te neke religije i duboke vjere, ali što se tiče uređenosti, za pet. A još jedna stvar do koje bi trebalo držati kada smo na groblju, to je do bantona. Često vidimo, evo, nažalost, i kada su sprovodi puno razgovora unutar groblja, oko groblja, nije to mjesto za razgovor, možemo kasnije otići na kavu i tako. Ljudi dođu nekada nas provoditi. A nekada možda i svećenicima ljude nezgodno opominjati u takvoj situaciji. Upomenem ja i upomenem drugi, onda dobiješ jezikov juh, onda ti kažu onaj, što si živčan, što si nervozan. Ali to je taj pijetet. Ti trebaš doći, biti namisli toj sprovodnoj. Evo, kad smo već tu, ovo je aktualno. Naši ljudi sada pod navodnicima plate misu i odu. I danas sve manje ljudima na tim sprovodnim misama. A svede se samo na obitelj. Onda oni kažu, pa bolje je veličasno, nekako sam bude obitelj, šta će široka zajednica. Po meni, ako si već došao, ostani. Bolje ti je i ne dolazit, nego doći pa otići. I zato, kad dođeš, ostani, budi dostojanstven. Pomoli se za svoje pokojne, pomoli se za svoju dušu. Na kraju krajeva svećenik svaki put nakon sprovoda moli za onoga koji će među nama prvi otići. Istina. Tako da imaš puno korisnog učiniti dok si za vrijeme sprovoda tu prisutan. I nisi bez razloga tu došao. Da. I zato je to, ljudi trebaju biti malo širi, a ne nekako čak neki cigar zapale. I to do mrtvačnice, tik, dim ulazi ovamo, ja ga osjetim. Ali puno treba svijesti, a i govora svećenika narodu. Neka narod neće nešto znati ako mu se ne kaže. Tako je. Fra Gorane, u ovom gustom svećeničkom i medijskom rasporedu, ja se nadam da ste i vi našli vremena otići do grobova svojih najmilijih i hvala što ste našli vremena za naše gledatelje. Bog hvala.